Dobar vam večer i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo. Prema indeksu razvijenosti Virovitičko-podravska županija na posljednjem mjestu. Pokazuju to podaci Hrvatske gospodarske komore, a obrazlažu ih lošom prometnom povezanošću i nezaposlenošću. Oprezno s pirotehničkim sredstvima tijekom blagdana. Policija i ove godine provodi akciju Mir i dobro i upozorava na neželjene posljedice koje petarde mogu prouzrokovati. Božićna čarolija na koncertu virovitičkih mažoretkinja. Višestrukim državnim prvakinjama i europskim i svjetskim viceprvakinjama na Golden Christmasu pridružili se brojni mažoretimovi i pokazali svu ljepotu ovog sporta. Virovitičko-podravska županija najnerazvijenija je u Hrvatskoj. Na posljednjem je mjestu prema indeksu razvijenosti županija kojega su izračunali u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Rezultati su predstavljeni na 6. proširenoj sjednici gospodarskog vijeća u Virovitici. Tom je prilikom predstavljena i publikacija pod nazivom Karakteristike gospodarstva Virovitičko-podravske županije u 2022. godini, iz koje su izdvojeni pokazatelji čiji je stalni rast prisutan u posljednjih nekoliko godina. Više o odgovorima, ali i ovoj temi u prilogu kolegice Hane Peternel. Loša prometna povezanost i relativno visoka stopa nezaposlenosti samo su neki od pokazatelja koji su u Virovitičko-podravsku županiju smjestili na posljednje 21. mjesto indeksa razvijenosti županija koji je provodi Hrvatska gospodarska komora. Ono što zapravo, koči razvoj županije je zapravo relativna prometna izoliranost, koja je svima evidentna, koji žive u Virovitici, u čitavoj županiji, s time da se mora primijetiti da su ti putevi ipak bolji, ali nema ih do te mjere. Indeks razvijenosti temelji se na 46 pokazatelja, a smišljen je kako bi tijela javne vlasti mogla jasno vidjeti mogući napredak. Ono što se vidi je da je najviše sredstava iz EU županija povukla i to se primjerice vidi da su se gubici u vodovodnoj mreži bitno smanjili i vidi se to ulaganje u infrastrukturu koja je rezultat našeg pristupanja Europskoj uniji. Da nije baš sve tako crno, pokazuju i podaci iz publikacije Karakteristike gospodarstva Virovitičko-podravske županije u 2022. godini, koja je predstavljena na ovoj 6. proširenoj sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Virovitica. Bruto domaći proizvod, dakle BDP, nam je u stalnom porastu, pogotovo BDP po stanovniku, on je od 2015. u porastu. BDP za prošlu godinu ostvaren je u iznosu od 543 milijuna eura. BDP po stanovniku je 7514 eura u 2022. godini. Isto tako bilježimo i donekle, moram reći, skroman, ali ipak prisutan stalni rast bruto i neto plaća u odnosu na prethodno razdoblje. Plaće su rasle negdje na nivou između 8 i 9% u 2022. godini u odnosu na 2021. godinu. Osim toga, u prethodnoj godini u županiji osvanulo više od 120 novootvorenih tvrtki. Svi problemi koji muče gospodarstvenike na nacionalnom nivou muče i one u Virovitičko-podravskoj županiji. Najveći je, kažu iz županijske komore, nedostatak radne snage. S time smo zaista jednako pogođeni kao i ostale, samo što broj stranih radnika izdanih dozvola u našoj županiji nije toliko visok kao na primjer u nekim susjednim županijama ili županijama sjeverne Hrvatske, na primjer Varaždinska županija, gdje je prisutno oko 4000 stranih radnika. Kod nas je taj broj ipak nešto skromniji. Na 6. sjednici govorilo se i o rješavanju sporova arbitražnim putem. Od 1853. godine pri Hrvatskoj gospodarskoj komori djeluje i stalno arbitražno sudstvo koje je specijalizirano sudište za rješavanje investicijskih sporova. Dobivamo na brzini rješavanja sporova, cijeni i kvaliteti rješavanja sporova. Sve to govorim u kontekstu, evo, danas ima znane sporosti pravosuđa,
Tako da nije isto ako svoj spor rješavate, nikako nije isto ako svoj spor rješavate 10 godina kao na redovnom sudu ili ako presudu ili ti pravorijek dobijete u nekih godinu, godinu i pol dana kako ga dobivate pri stalnom arbitražnom sudištu kod nas. A gubitak vremena, slažu se gospodarstvenici, njima znači i gubitak novca. Oprezno s pirotehničkim sredstvima u predstojeće blagdansko vrijeme. Poruka je to koju i ove godine policijska postaja Virovitica građanima šalje u sklopu preventivne akcije Miri dobro. Upozoravaju da pirotehnička sredstva mogu izazvati tjelesna oštećenja, ali i uništiti ili oštetiti imovinu, izazvati strah kod ljudi, a posebice kod životinja. Upotreba pirotehničkih sredstava kategorije F1, a to su žabice, petardice i prskalice, prema hrvatskim propisima dozvoljena je tijekom cijele godine, a kategorije F2 i F3 osobe starije od 18 godina mogu koristiti u razdoblju od 27. prosinca do 1. siječnja. Upotreba ovakvih petardi iz kategorije F2 i F3 dozvoljena je u Hrvatskoj od 27. prosinca do 1. siječnja. Mogu ih koristiti samo osobe starije od 18 godina, no policija i ove godine u sklopu akcije Miri dobro upozorava. Oprezno s pirotehničkim sredstvima. Najviše trebamo misliti na djecu do 14 godina kojima uopće nije dozvoljena uporaba pirotehničkih sredstava i upravo su oni najranjivija kategorija i kod njih dolazi najviše do neželjenih posljedica. Da građani čuju policijska upozorenja govori i statistika. Posljednjih godina sve se manje upotrebljavaju pirotehnička sredstva. Prošle godine na području policijske uprave prekršajno su prijavljene 3 osobe, oduzete su 2 komada oružja i 4 streljiva te jedno eksplozivno sredstvo. Tako da još uvijek imamo da se događaju te stvari. Ja pozivam kao gradonačelnik sve one koji misle ove godine kupovati pirotehnička sredstva da razmisle o tome i da prije svega čuvaju zdravlje sebe i svoje djece, a na taj način nekorištenje pirotehnike zapravo čuvaju zdravlje i svih u okolini, prije svega mislim i naše starije sugrađane, ali i na same naše kućne male ljubimce. Osim što izazivaju strah, petarde nesavjesnom upotrebom najčešće uzrokuju ozljede šaka i prstiju, lica i očiju. Njihova je upotreba u Hrvatskoj u potpunosti zabranjena djeci mlađoj od 14 godina. Ako djeca mlađe od 14 godina koriste pirotehnička sredstva, za to su odgovorni roditelji, propisana je kazna od 130 do 390 eura za korištenje pirotehnike za djecu. Onda imamo, zakon o životinjama gdje je zabranjeno bacanje petardi na životinje, to je zaista propisana visoka kazna i treba biti, to je od 10 do 30 tisuća kuna kazne za te prekršaje. Kroz akciju Miri dobro koja se diljem Hrvatske provodi od 11. prosinca do 7. siječnja, iduće godine policija poziva građane koji posjeduju nelegalno oružje da ga nikako ne koriste i bez sankcija predaju policiji. Oružje je problem samo po sebi, ako se ne koristi neadekvatno, niko ne razmišlja kad opuca u zrak gdje će zrno iz tog metka završiti. Još uvijek mogu nazvati 192 i dragovoljno predati oružje koje posjeduju kod kuće bez ikakvih posljedica. A da bi bez posljedica prošli i ovogodišnji blagdani, u gradu su odlučili. Za doček nove godine u organizaciji grada Virovitice ni ove godine neće biti vatrometa. Treći Golden Christmas tradicionalno je i ove godine održan u Virovitici u organizaciji Virovitičkih mažaretkinja. Višestruke državne prvakinje, dvostruke europske viceprvakinje ovim koncertom pokazale su svu ljepotu mažaret i pompon sporta. Okupljenima su Virovitičke mažaretkinje predstavile koreografije iz ovogodišnje sezone, a na pozornici su im se pridružili i plesni klubovi iz Garešnice, Zagreba, Bjelovara, Daruvara, Križevaca i Našica. Sljedeće godine najavljeno je i natjecanje, a gosti koji dolaze svake godine s ovoga koncerta odlaze bogatiji za iskustvo i prijateljstvo više. A
akrobacije, skokovi i šljokice, ali prije svega sport, koji zahtjeva puno truda i vježbe, a koji gledateljima pruža scenski nastup za pamćenje. Upravo na tim scenskim nastupima virovitičke mažoretkinje rade cijele godine, a svoja postignuća imaju priliku uprizoriti na sada već tradicionalnom trećem po redu Golden Christmasu. Mi smo ukupno napravili 30 koreografija s kojima smo ostvarili izvrsne uspjehe, 12 titula državnih prvakinja, državne srebra, bronce, titule europskih drugih vice prvakinja, pa smo našim sugrađanima i gostima htjeli prikazati sve to što mi radimo kroz jednu godinu, a i pozvati sve naše goste kako bi napravili stvarno pravu božićnu čaroliju u Virovitici. Osim virovitičkih mažoretkinja, svoja su godišnja postignuća pokazali i članovi plesnih skupina iz Zagreba, Garešnice, Daruvara, Bjelovara, Križevaca i Našica. Jedan od njih je i Niko, koji je član garešničkih mažoretkinja dugih 7 godina, ali je i netko tko svojim plesom razbija predrasude. Većina dečki kaže da je to sport za cure. Ali nije, to je sport i za dečke, tako da i dečke se mogu slobodno tim baviti. A do ovoga sporta mnoge je mažuretkinje dovela ljubav prema plesu. Zato što volim ples i moja sestra ide na mažuretkinje, ja volim biti s njom. Odlučila sam se baviti time jer sam i stalno gledala kako su bile na televiziji i uvijek kad sam išla iz škole i u školu, onda su uvijek nastupale vani i to. I onda me to zanimalo, a od kad sam bila mala sam se bavila plesom. Pa zato što općenito volim ples i činilo mi se kao jako lijep savez, pa sam to odabrala. I dobro su odabrale, jer zajedno pokazuju da su mažoret i pompon sport puno više od samoga plesa. Pa cilj ovoga je zapravo da predstavimo da smo mi zapravo više od onoga što ljudi imaju pojam mažoretkinja, jer ovo je zaista sport, puno akrobatike i gimnastike, raznovrsnih kostima i stvarno da pokažemo svima da smo mi na jednoj stvarno visokoj razini i u radu djece i u rezultatima. A jednoglasno su se ove talentirane mažoretkinje složile da bi svakome preporučile ovaj sport koji zasigurno puno pridonosi svakom pojedincu. Dobri u timovima i to je baš neopisivo iskustvo na natjecanjima. Definitivno da, zabavno je, puno putujemo, na natjecanjima je predobra atmosfera, svi se druže, ima toliko pozitivne energije i na kraju kraja puno tog zanimljivog naučite, puno gimnastike koje možete pokazati prijateljima i biti jako zanimljivi. S obzirom na broj odazvanih i sve ono što su na ovom trećem Golden Christmasu prezentirali, nema sumnje da nas dogodine čekaju nove, još atraktivnije koreografije. Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra će biti pretežno oblačno s kišom, mjestimice i obilnom, na Jadranu i u obliku izraženijih pljuskova praćenih grmljavinom. Puhaće slab do umjeren jugozapadni vjetar, u goriju i jak s olujnim udarima, poslije podne sjeveroistočni i sjeverni. Temperatura zraka bit će iznad prosjeka za doba godine, najniža od 5 do 9, na moru od 11 do 15, a najviša između 9 i 14, na obali i otocima od 14 do 18 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti nepovoljne. Uz oblačno vrijeme, kišu, ponegdje obilniju, te jugo i jugozapadni vjetar, meteoropati se mogu žaliti na umor, razdražljivost i smanjenu koncentraciju. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane nepovoljnim vremenskim utjecajem.
U četvrtak je izgledno djelomično razvedravanje, samo lokalno uz malo kiše. Potom će na Jadranu biti prevladavajuće sunčano, dok će na kopnu povremeno biti više oblaka, no oborina će uglavnom izostati. Vjetar na kopnu slab, u četvrtak na istoku umjeren sjeverozapadni. U petak će zapuhati umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar, u gorju s jakim udarima, te u subotu postupno slabjeti. Temperatura zraka u postupnom padu. Bilo je to sve za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav.